Drage braće i sestre i dragi prijatelji, mir vam Boži, srdačno dobrodošli na našu najavljenu biblijsku propovjed ove nedelje. Mi nastavljamo dalje sa našom serijom biblijskih govora. Stvoritelj je veličanstveni plan, ovo je osmi govor, dakle današnja propovjed je zapravo osmi govor u toj seriji. Dakle, tema je uskrsnuli i uzvišeni Isus, kao što smo i najavili. I ja se iskreno nadam da će ova propovijed biti od velike pomoći svima nama, da još bolje shvatimo Isusovu ulogu u Božjem planu spasenja, da još više produbimo našu spoznaju njega. A samim time onda sigurno će i naša vjera biti jača, a i naš odnos sa njime će biti još sigurno bliži. Pa za sam početak, evo ja vas pozivam da svi oni od vas koji to želite, da mi se pridružite u uvodnoj molitvi prije nego počnemo sa samom propovijedi. O dobri Bože i Oče naš Jehova, koji si na nebesima, Aba, neka se sveti ime Tvoje. Zaista je veličanstvena prednost, dobri Bože i Oče naš, otkrivatelju tajni, da možemo doći pred Tebe, visokog i uzvišnog, veličanstvenog, da možemo izleti svoje srce pred Tobom, da možemo moliti Tebe za Tvoj sveti duh, da nam pomogneš, evo i sada, Oče, u ovom proučavanju ove teme o uzvišenom i uskrsnulom Isusu, Tvom jedinorođenom sinu, njegovoj posebnoj ulozi u Tvom planu spasenja ljudskog roda iz grijeha i smrti. Pomozi nam zaista, Oče, sa duhom Tvojim, duhom istine, koji nas vodi u svu istinu, da zaista, Oče, razaberemo onda u pravom smislu riječi koja je to njegova zapravo uloga u Tvojemu planu, gdje se mi također nalazimo u svemu tome. Molimo te, pomozi da stvarno dokučimo, Oče, vidiš, da mi pokušavamo dokučiti dubinu, visinu, širinu Tvojega plana spasenja, da te molimo, udjeli nam svoju milost i otvori nam, Oče, putem Tvojega duha naš um, da sada razumijemo pismo, neka bi naša srca gorjela, Oče, u nama, dok nam sada Ti budeš kroz svog sina tumačio pisma, otvarao nam ih, Oče, njihovo značenje. Neka bi nam se na taj način otvorila nebesa, neka bismo imali još bolji uvid, Oče, u sve to, u Tvoje planove i namjere. I onda kroz to neka bi naša vjera bila još jača, još snažnija, naš odnos s Tobom još produbljeniji, još bliži. Neka bismo bili još odlučniji slijediti stope našeg gospodara, Oče, dok na koncu ne otiđemo u slavu. Molimo te, Oče, usliši nas, primi se da od nas ovu molitvu. Mi ti je upućujemo u ime našega spasitelja, glavnog predvodnika našeg spasenja, autora i dovršitelja naše vjere, Isusa Krista. Amen. Dakle, rekli smo ovo će, dakle, današnja ova propovijed, jel, u stvari jeste dio ove posebne serije proučavanja stvoriteljem veličanstveni plan, znači ovo je osmi dio. Tako da ova današnja propovijed zapravo je dio toga. Jel? Dakle, naša tema je uskrsnuli i uzvišeni Isus. Tematski redak za ovu današnju biblijsku propovijed nalazi se u dijelima apostolskim. Evo, ako me pratite, a ja vas pozivam da me pratite u vašim Biblijama, da otvorimo dijela apostolska, prvo poglavlje, treći redak. Dakle, tu nalazimo tematski redak za ovu propovijed. I tu riječ kaže: nakon svoje smrti Isus im se ukazao i pružio mnoge dokaze da je živ. 40 dana ukazivao im se i govorio o Božjem kraljevstvu. Kada je Isus bio uhićen, znači odveden od svojih učenika, uzet i okrutno pogubljen na križu, oni su bili naprosto zbunjeni. Oni su vjerovali da je on bio taj poslani od Boga
da uspostavi vladavinu koja će osloboditi Izrael od jarma ropstva i proširiti njegov utjecaj po svojoj zemlji. Oni su vjerovali da je on bio taj veliki obećani kralj koji je trebao sjesti na prijestolje Davidovo i proširiti blagoslove mira, zdravlja i života na ljude svih nacija. Oni su vjerovali da je on bio Abrahamovo sjeme, čija sudbina je bila da blagoslovi sve narode na zemlji. Kako Isus može učiniti sve to i biti sve to, a sada pogubljen? Naravno da su onda bili zbunjeni. Ali učenici nisu dugo bili držani u neizvjesnosti. Jer prema 28. poglavlju Mateja, evo molim se ako otvorimo zajedno taj tekst, znači Matej, 28. poglavlje, od 1. do 6. retka, dakle, trećeg dana Bog je podigao svog ljubljenog sina iz mrtvih. Dvije Marije bile su prve koje su saznale za to. One su bile rano, kod Isusovog groba. Znači, rano u nedjeljno jutro. I bile su iznenađene kad su vidjele, kako vidite ovdje kaže, odvaljan kamen, dakle kamen koji je bio dakle, na grobu, bio je odvaljan, jel? Sa, dakle, ulaza i anđeo je sjedio na njemu. Njegovo lice je, kako ovdje kaže u tekstu, u trećem retku Mateja 28.3, kaže, lice mu je bilo sjajno poput munje, a odjeća mu je bila bijela kao snijeg. I taj anđeo je rekao ženama, dakle, petom retku, znam da tražite Isusa kojega su razapeli, ali on nije ovdje. Uskrsnuo je, baš kao što je i rekao, dođite, vidjeti mjesto gdje je ležao. Dalje u sedmom retku čitamo, zatim brzo idite i recite njegovim učenicima, ustao je od mrtvih i sada ide pred vama u Galileju. Tamo ćete ga vidjeti. Zapamtite što sam vam rekao. I Marije, njih dvije, bile su, možemo reći, ispunjene sa pomiješanim osjećajima straha i radosti. Prema recima 8 do 10, dok su brzo napuštale grob i trčale javiti to Isusovim učenicima, kako ovdje kaže. Jel? I dalje stoji u tom tekstu, dakle Matej 28, 8 do 10, u devetom retku pa nadalje, kaže, iznenada im je u susret došao Isus, te im rekao zdravo. One su mu prišle, uhvatile ga za noge i poklonile mu se. Kada im je Isus rekao, nemojte se bojati, idite i recite mojoj braći neka idu u Galileju, ondje će me vidjeti. Dalje u recima 16 i 17 čitamo, 11 učenika otišlo je u Galileju na brdo na kojem je Isus rekao da idu. Kad su ugledali Isusa, poklonili su mu se, ali neki su sumnjali da je to on. I vidite, upravo tu, na toj gori u Galileji, Isus je objavio
11 svojih učenika, ovo što piše u 18. retku: dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Vidite, dok je Isus bio sa svojim učenicima u tijelu, on nije imao svu vlast. Sa ljudskog stanovišta, dakle, njemu je očigledno nedostajala vlast da svrgne vladavine ovoga svijeta i da uspostavi davno obećano Kristovo kraljevstvo. I to je, vidite, bio jedan od razloga zašto je samo nekolicina bila u stanju vjerovati da je on bio obećani kralj. Ali vidite, sada je Isus tako jasno objavio da on ima svu vlast na nebu i na zemlji. Čineći čuda prije svog uskrsnuća, Isus je naravno koristio moć svog nebeskog oca, a sada je ta moć bila data njemu da ju koristi u izvršavanju očevog plana. I među, vidite, da kažemo, prvim korištenjima te sve vlasti, te sve moći koju je dobio, jel? Bilo je tih njegovih nekoliko pojavljivanja njegovim učenicima prije nego će se vratiti svom ocu na nebo. Jedno od njegovih prvih pojavljivanja bilo je kad se, dakle, pojavio Mariji. Evo, molim vas da me u vašoj Bibliji pratite. Otvorimo Evanđelje po Ivanu 20. poglavlje. Znači, Ivan 20. poglavlje. Reci 14 do 16. Dakle, Marija je vidjela Isusa, ali nije znala, kaže u 14. retku, da je to Isus. Dalje čitamo 15. redak. Ženo, zašto plačeš? Upitao ju je Isus. Koga tražiš? Misleći da je vrtlar, Marija mu je odgovorila: Gospodine, ako ste ga vi uzeli, kažete mi gdje ste ga položili, otići ću po njega. Mario, pozvao ju je Isus. Okrenula se i rekla mu na aramejskom: Rabuni, što znači učitelju. Kada je Isus bio razapet, njegova odjeća, to znamo, bila je podijeljena između rimskih vojnika koji su ga čuvali dok je visio na križu. Biblija kaže da su bacali ždrijeb za njegovu dešavnu odjeću. Kad su ga skinuli sa križa, bio je umotan u, dakle, laneno platno za pokop. A vidite, sada se iznenada pojavio Mariji obučen kao vrtlar. Ona nije uopće prepoznala njegovo lice, konture njegovog lica. Sve, dakle, ona ga nije prepoznala sve dotle dok on, vidite, ovdje smo čitali, nije izgovorio njeno ime na jedan stari, poznati, njoj poznati način, na kojega je ona bila navikla, jel? Da je ona tek tad shvatila da je to bio njen gospodar. Pitanje: otkud mu odjeća vrtlara? Jedini odgovor je taj da je ta sva vlast koju je Isus sada imao uključivala i sposobnost da stvara. Sposobnost da stvara. On je također upotrebio tu moć da se, znači, stvori tijelo u kojem će se pojaviti i razgovarati sa Marijom. Zatim imamo iskustvo dvojice učenika koji, dok su bili na putu za Emaus,
dakle su naišli na uskrsnulog Isusa. Evo, molim vas da otvorimo Luka, dakle taj izvještaj se nalazi u Evanđelju po Luki 24. poglavlje, znači Luka 24. od 13. retka pa nadalje. Znači Luka 24. od 13. retka pa nadalje. Znači pridružio im se uskrsnuli Isus, toj dvojici učenika, ali oni ga nisu prepoznali. Vidite, sve dotle ga nisu prepoznali do trenutka kada je razlomio kruh, kako ovdje piše, jel, u tome tekstu, kad su, dakle, već je bila večer, jel, redak 30. kaže, kad je bio s njima za stolom, uzeo je kruh i zahvalio Bogu, zatim ga je razlomio i dao njima, vidite, i piše, tada su im se tek otvorile oči i oni su ga prepoznali. Vidite, dakle, on dalje piše ovdje, dalje u nastavku, jel, a on je pred njihovim očima nestao. Vidite, sve do tog trenutka oni nisu znali ko je bio zapravo taj njihov suputnik, jel, i onda je nestao pred njihovim očima, jel. Znači, vidite po čemu su ga prepoznali, po njegovom poznatom načinu zahvaljivanja ili upućivanja blagoslova za hranu, to je, dakle, njima otkrilo njegov identitet. Jel? I vidite, opet i u ovom slučaju je bio u drugačijem tijelu i drugačije obučen, nije bio kao vrtlar, jel? Izgledao je kao, dakle, stranac u Izraelu. I vidite također ovdje njegovu sposobnost da pred njihovim očima nestane. Ali Toma je sumnjao. On je rekao da on neće vjerovati da je Isus uskrsnuo iz mrtvih. Sve dakle dok ne bude vidio tragove čavala na njegovim rukama i nogama i dakle ranu od koplja u njegovoj strani. 8 dana kasnije, kada su bili sakupljeni u sobi sa zatvorenim vratima, Isus se iznenada pojavio među njima. Obratio se izravno Tomi, pozivajući ga da pogleda njegove ruke i noge i da stavi svoju ruku, jel, u tu ranu od koplja. Toma je time bio uvjeren da je Isus bio podignut iz mrtvih. Pitanje, kako je Isus znao da je Toma sumnjao? Dok je Toma izražavao svoje dvojbe, Isusa nije bilo nigdje među njima. Također, kada ga je Marija vidjela kao vrtlara, nije bilo nikakvih tragova od čavala na njegovim rukama i nogama. Ili kad se pojavio dvojci koji su išli na putu za Emaus, oni su mislili da je on bio nekakav stranac u Izraelu. Nikakvi tragovi nisu bili ni na njegovim rukama, ni na njegovim nogama. Vidite, Ivan objašnjava tu demonstraciju Tomi, to Isusovo očitovanje Tomi, i on kaže ovako, znači Ivan 20. poglavlje, redak 30. Znači Ivan 20. poglavlje, redak 30. kaže ovako, Isus je učinio i mnoga druga čuda u prisutnosti svojih učenika. Dakle, to je, vidite, bilo čudo ili neki prijevodi kažu znak. Dakle, to je bio znak, demonstracija, očitovanje, kako god hoćete, osmišljeno da ispuni potrebu. Naime, Toma nije vidio Isusovo stvarno tijelo, jer Isus je bio dao svoje tijelo od krvi i mesa za život svijeta. To također nije bilo niti Isusovo uskrsnulo tijelo, ništa više
od onoga tijela vrtlara kojeg je vidjela Marija ili onoga stranca s kojim su dvojica učenika razgovarali na putu za Emaus. To su samo, znači, bile demonstracije, manifestacije, očitovanja, znakovi ili dokazi njegovog uskrsnuća koje je sada Isus, koji je imao sada svu moć, mogao predstaviti svojim učenicima. Tijekom svoje zemaljske službe Isus je objasnio Nikodemu, židovskom vladaru, prema Ivanu 3.3, dakle, evanđelje po Ivanu, molim vas da čitamo, treće poglavlje, treći redak. Isus je njemu objasnio, govorim ti, kaže, istinu, tko se ponovno ne rodi, ne može vidjeti Božje kraljevstvo. Ovdje, vidite, Isus ukazuje na položaj vladanja u Božjem kraljevstvu. Znači, on ne ukazuje na one koji će biti blagoslovljeni kao podanici tog kraljevstva. Nikodem je pitao prema četvrtom retku, kako se čovjek može roditi kad je star? Rekao je Nikodem. Sigurno ne može po drugi put ući u majčinu utrobu da bi se rodio. Isus je tada objasnio da je on mislio na rođenje od duha, govoreći u šestom retku, što je rođeno od čovjeka, čovjek je. Što je rođeno od duha, duh je. Dragi prijatelji, Isus je bio rođen kao čovjek, došao je na svijet, znači, kao tjelesno biće. I dakle, budući da je bio rođen od žene, dakle, on je onda imao ljudsko tijelo, jel, od krvi i mesa, u svrhu, dakle, prema Hebrejima 2.9, jel, da okusi smrt za svakoga. Ali vidite, ovdje je Nikodemu on spomenuo jedno drugo rođenje. Rođenje od duha. Veliku promjenu. Za, dakle, nekoga. Za nečiju sposobnost, za nečije iskustvo. On je rekao, ako vidite dalje u osmom retku, Ivan 3.8, jel? Vjetar puše gdje god hoće. Možeš mu čuti šum, ali ne znaš ni odakle dolazi ni kamo ide. Tako je i sa svakim tko je rođen od duha. Duh je, to svi jako dobro znamo, nevidljiv i moćan. On se, dakle, kreće nevidljivo ljudskim očima, ali se njegovu prisutnost može prepoznati, naravno, po različitim očitovanjima njegove snage, kao što je, recimo, njihanje drveća, na primjer, ili valovi na oceanu i tako dalje. Dakle, vidite, sa ovim primjerom Isus je učio da onaj koji je rođen od duha, on, znači, je nevidljiv ljudskim očima, no ipak ima snažnu moć, ogromnu moć. I vidite, sada Isus je bio rođen od duha. Zato je mogao biti prisutan sa svojim učenicima bez da oni shvate da je on među njima. Zato je, vidite, mogao stvoriti različita tijela svaki puta kada bi se pojavio pred njima. Zato je mogao nestati pred njihovim očima kao onda kad je, znači, večerao sa onom dvojicom na putu za Emaus, jel, nakon što se je zahvalio i uputio blagoslov za jelo, kaže, nestao je pred njihovim očima. Apostol Petar objašnjava nadalje tu stvar, govoreći, evo ako me pratite, u 1. Petrovoj 3.18, znači 1. Petrova
Treće poglavlje, 18. redak. Dakle, on tu objašnjava, kaže, sam Krist umro je za naše grijehe jednom i za sva vremena. Kaže, nevin je umro za krivce da vas dovede Bogu. I sad, ovo je sad bitna misao. Što se tiče tijela, umro je, ali je u duhu vraćen u život. Isus je, dakle, bio pogubljen u tijelu, ali je, piše ovdje, u riječi Božjoj, u duhu vraćen u život. Znači, više nije bio tjelesno biće, nego je bio rođen od duha i, dakle, kao što se to pismo otkriva, on je bio na najuzvišenijem nivou duhovnog postojanja, duhovnog života, to je božanski nivo. I vidite, tom tako visoko uzvišenom Isusu je bila data sva vlast i na nebu i na zemlji. Apostol Ivan je zapisao u prvoj poslanici Ivanovoj, dakle prva poslanica Ivanova, 4. poglavlje, 14. redak. Prva Ivanova, 4.14. on je zapisao, kaže, mi smo vidjeli da je Otac poslao svoga Sina da bude spasitelj svijeta i o tome sada svjedočimo. Vidite, mnogo toga je uključeno u spašavanje svijeta iz ropstva grijeha i smrti. U jednom od proročanstava o Isusovom rođenju bili su mu date brojne titule i te titule, vidite, sugeriraju, da kažemo, jedan široki opseg dijela koje je, znači, trebalo biti izvršeno, koje je on trebao izvršiti, jel, osim polaganja svog života kao otkupitelj svijeta. To proročanstvo inače nalazimo u Izaiji, znači knjiga proroka Izaije, 9. poglavlje, 6. i 7. redak. Znači Izaija 9. poglavlje, 6. i 7. redak i to proročanstvo glasi. Jer dijete nam se rodilo, sina smo dobili, na ramenima nosi vlast, a zove se vrsni savjetnik, silni Bog, vječni Otac i knez mira. Nikada neće biti kraja miru i njegovoj moćnoj vladavini. U hebrejskom tekstu riječ prevedena sa savjetnik, to smo ovdje čitali, znači savjetovati, dati savjet. Ko se može bolje uklapati u to kada se radi o davanju savjeta ljudima od Isusa? Naravno, nitko. Evo, samo za trenutak možemo skrenuti na 11. poglavlje Izaije. Dakle, 11. poglavlje Izaije. I tu on dalje piše što se tiče Isusa, govoreći u 2. i 3. retku 11. poglavlja. Na njemu će, kaže, počivati Boži duh, duh mudrosti i razumijevanja, duh savjeta i snage, duh spoznaje i poštovanja Boga. Dalje kaže u 3. retku da on neće suditi po onom što vidi očima, ni presuđivati po onom što čuje ušima. Sad se možemo vratiti natrag na 9. poglavlje gdje smo čitali 6. i 7. redak, jer ćemo i ostale titule proanalizirati. Ja. Vidite, najbriljantniji umovi svijeta se dive mudrosti koju je Isus pokazao i sjaju njegovih etičkih i moralnih učenja. Evo samo jedan primjer, njegova propovjed na gori, Matej 5. do 7. poglavlje. Kakav duboki savjet
je dat u toj propovjedi. Također, kakva oštrina percepcije je očitovana prilikom njegovih susreta s njegovim neprijateljima i kada je odgovarao na pitanja svojih prijatelja. Glavni svećenici i farizeji jednom su prilikom bili poslali službenike da uhvate Isusa i da ga dovedu k njima, ali su se oni vratili praznih ruku. Zašto? Ivan 7.46 kaže, nikada čovjek nije govorio kao taj čovjek. Vidite, sva ta svojstva mudrosti, percepcije, dobrote i razumijevanja je Isus imao kao čovjek. A sad si zamislite koliko su mnogo više onda sva ta svojstva bila uvećana u visoko uzvišenom Isusu, kojemu je bila data sva moć, sva vlast. U istinu, on će biti vrsni savjetnik, kao što ovdje kaže, vrsni savjetnik cijelom čovječanstvu, koje će pod njegovom dobročiniteljskom vladavinom učiti da stavi svoje pouzdanje i nadu u njega. Daljna titula, silni Bog. Dakle, Izaija nas obavještava, znači da će Isus također biti silni Bog. Hebrejska riječ koja je ovdje prevedena sa Bog jednostavno znači snaga. I u Bibliji je primijenjena na bilo koje božanstvo, čak i na ljudske kneževe i vladare. Ime Jehova, s druge strane, je primijenjeno isključivo na svemogućeg Boga, stvoritelja nebesa i zemlje. Da je Isus silni Bog, očito je iz biblijskog svjedočanstva što se tiče njega, budući da je on podizao mrtve u život i dakle, činio mnoga druga čuda, ali dakle, najviše po tome što je on bio podignut iz mrtvih, vraćen u život i visoko uzvišen s desna veličanstva na nebesima. Čak vidite i tijekom njegovog predljudskog postojanja kao logos ili Jehovin predstavnik, on je bio silni Bog. A sada je bio uzvišen daleko iznad prirode i položaja koje je imao dakle, kod oca prije nego je postao tijelom. Kako je stoga prikladno da jedna od njegovih titula bude silni Bog. Isus je naime rekao da je želja nebeskoga oca prema, evo ako molim vas otvorimo i taj tekst, Ivanu 5.23, znači evanđelje po Ivanu 5. poglavlje, 23. redak, on je rekao što je želja njegovog oca, znači da bi svi poštovali sina kao što poštuju oca. U Hebrejima 6.1 mi učimo da je svim anđelima bilo zapovjeđeno da obožavaju sina. U 8. i 9. poglavlju istog poglavlja su citirana proročanstva iz Starog Zavjeta u odnosu na njegov dakle, sadašnji položaj nakon uskrsnuća, znači što se tiče dakle, visoko uzvišenog Isusa, koja glase, znači to je Hebrejima prvo poglavlje, 8. i 9. redak, možemo to i čitati, znači Hebrejima 1, 8 i 9, gdje kaže, o sinu pak kaže, tvoje prijestolje Bože stoji zauvijek. Ti vladaš svojim kraljevstvom pravedno, ti voliš pravednost, a mrziš nepravdu, zato ti je Bog, tvoj Bog, sad govori o Jehovi, dao više radosti nego tvojim drugovima. Vratimo se natrag na Izaiju. Dakle, nastavljamo dalje s razmatranjem tih titula. Iz Izaije 9. poglavlje, 6. i 7. redak.
Treća titula koja se spominje jeste vječni otac. Dakle, to je dalja titula koju Izaija primjenjuje na Isusa u proročanstvu o njegovom rođenju i svrsi njegovog rođenja. Dakle, kaže vječni otac. Doslovno značenje riječi otac jeste onaj koji, dakle, je začeo dijete. Dakle, to onda podrazumijeva, znači, misao o životodavcu. Isus će biti životodavac svijetu tijekom 1000 godina svoje vladavine. Prema Ivanu 5. poglavlje, 25. redak, znači Ivan 5. poglavlje, 25. redak, tu čitamo da je Isus rekao, jel, da dolazi vrijeme kad će svi mrtvi čuti glas Božjega sina. Vidite. I kaže, svi koji čuju njegov glas oživjet će. Isus će, znači, dati život vraćajući mrtve u život. Dalje u recima 28-29 kaže, nek vas ovo ne začudi, je dolazi vrijeme kada će svi mrtvi, pazite ovo što kaže, svi mrtvi, čuti glas sina čovječijega. I kaže, izaći iz svojih grobova. U 53. poglavlju Izaije, znači Izaija 53. poglavlje, reci 8-10, mi smo obaviješteni da iako je Isus, znači, bio iz zemlje živih uklonjen, i dakle, niko nije znao što će s njim biti, ipak on će, znači prema Izaiji 53, 8-10, piše dalje, u, dakle, retku 10, on će vidjeti potomke, zamislite si to, to jest svoje potomstvo, jel? A to potomstvo će, znači, biti cijeli svijet čovječanstva, probuđen iz smrtnog sna. Oni među njima koji će biti spremni i poslušni i voljni će biti vraćeni u savršenstvo. I dakle, bit će im omogućeno da žive vječno. Tako će, vidite, Isus biti ne samo životodavac, nego kao što smo to čitali tamo u Izaiji 9, 6 i 7, vječni otac. Jel? Dakle, svima onima koji na kraju prođu ispite toga vremena, on će dati vječni život, jel? I tako će biti vječni otac. I koja je to, vidite, ohrabrujuća činjenica? Život je dragocjen svim normalnim ljudima. Tijekom sadašnjeg stoljeća prosječni životni vijek čovjeka je bio uvelike uvećan, produžen, i medicinska znanost čak ohrabruje ljude da vjeruju kako će se on nastaviti dalje povećavati, jel, životni vijek. I to je prihvaćeno kao dobra vijest. Svi se raduju o tome više, uglavnom, jel, svi koji su normalni. Sada, recimo, se mnogi raduju da će čak doživjeti i 100 godina. Ali Božja priprema je daleko bolja. Jer kroz Krista, vječnoga oca, on će uskoro, vidite, učiniti mogućim da ljudi nastave živjeti zauvijek. Naravno, da bi to učinio mogućim, baš zbog toga je Isus dao svoje tijelo, svoju ljudsku prirodu za život svijeta. I sada visoko uzvišeni Isus, uzvišenu božansku prirodu, vječni otac će, znači, u svojem kraljevstvu koje je sada toliko blizu, on učiniti pristupačnim blagoslove
vječnog ljudskog života svima onima za koje je umro. Knez Mira je vjerovatno jedna od najpoznatijih od svih titula koje Biblija dodjeljuje Isusu. Iako anđeli koji su navijestili Isusovo rođenje nisu upotrebili tu titulu pastirima na judejskim brežuljcima, zborovi nebeskih vojski hvaleći Boga i dakle govoreći mir na zemlji su bili stalni podsjetnik na to. Mi obično kada govorimo o miru mislimo na odsutnost rata, je li tako? Nekako tu uglavnom u ljudskim tim nekim okvirima se, kad se govori o miru, misli na to, odsutnost rata. Jel? Ali mi znamo da to uključuje i daleko više, iako je istina da će kao rezultat Isusovog vladanja rat biti ukinut, to svakako. Tako recimo u Miheju 4.3 možemo čitati, znači Mihej 4. poglavlje, treći redak, tu čitamo na primjer da će, znači oni, znači pod njegovim kraljevstvom miroljubivim, jel, oni će mačeve prekovati u plugove i od koplja napraviti srpove, narodi više neće ratove započinjati, niti će se više za rat pripremati. Jel. Ali vidite, rekao sam to kao knez mira, Isus će učiniti daleko više za čovječanstvo nego samo prekinuti rat i poučiti dakle ljude vještinama i prednostima mira. On će također uspostaviti i mir između Boga i ljudi. Kada su naši praroditelji prekršili Božji zakon i bili osuđeni na smrt, Bog je povukao svoju naklonost od njih. Dakle, oduzeo im je svoju naklonost. Grijeh i sebičnost počeli su vladati u srcima ljudi. To je dovelo do gorčine i mržnje jednih prema drugima, u obiteljima, u zajednicama, unutar nacija i među nacijama, a to je onda rezultiralo sa krvoprolićem, ubojstvom i na nacionalnom nivou do rata. Naravno, temeljni uzrok prevladavanju tih borbi i sukoba među ljudima bilo je njihovo otuđenje od Boga. Oni su bili u stanju pobune protiv njega i njegovih zakona, pravednosti i ljubavi. Kada je Bog poslao svog sina da bude otkupitelj i spasitelj svijeta, to je bio izraz njegove dobre volje i dokaz da on poduzima prvi korak prema ponovnoj uspostavi mira između sebe i svog zabludjelog ljudskog stvorenja. U Rimljanima 5.1 Pavao koristi izraz mir sa Bogom da opiše blagoslovljeni odnos koji postoji između Boga i onih koji sada vjerom prihvaćaju Krista i postaju njegovim učenicima. No, samo jedna mala nekolicina tijekom sadašnjega doba se uzdigla iznad svojih prazlovjerja i strahova i vjerom ušla u taj blagoslovljeni odnos mira sa Bogom. Proturječnosti i zbunjenosti što se tiče Boga i njegovog predivnog plana spasenja su naravno spriječili veliku većinu od toga da ga nađu, iako su ga neki vjerovatno i nevjerovatno neki tražili i pokušaju ga naći. To ne znači, naravno, da Božji plan spasenja kroz Krista je propao, da nije uspio. Jel? To samo, vidite, ukazuje da vrijeme
u tom planu za prosvjetljenje ljudi još nije došlo. Ono će biti tijekom 1000-godišnje Kristove vladavine. Dakle, onda će to biti ostvareno. Jel? Naime, prema Izaiji 11.9, tada će, vidite, Izaija 11.9, vidite, tada će, se kaže, zemlja ispuniti spoznajom Boga kao što vode prekrivaju more. I tada će taj, dakle, zastor praznovjerja, što se tiče, dakle, Boga, biti uklonjen, omogućujući ljudima da razumiju njegov pun ljubavi plan za njihovu vječnu sreću. I upravo na temelju onda tog razumijevanja i poslušnosti, jel, ovome tome, jel, će, znači, taj plan da Isus uspostavi mir između, dakle, čovječanstva i nebeskog Oca biti ostvaren. Jel. Blisko povezano sa tom titulom Knez mira je titula posrednik. Pavao koristi tu titulu u jednom od svojih objašnjenja Kristovog otkupiteljskog dijela. Mi citiramo, to je u prvoj Timoteju drugo poglavlje, reci 3-6. Znači, prva poslanica Timoteju, drugo poglavlje, reci 3-6. Gdje stoji, to je dobro i ugodno Bogu, našemu spasitelju. Bog želi da svi ljudi budu spašeni i da upoznaju istinu. Samo je jedan Bog i jedan je posrednik između čovjeka i Boga, Krist Isus, koji je i sam čovjek. Predao je sama sebe da plati otkup za sve ljude. O tome će se svjedočiti u pravo vrijeme. Posrednik je onaj koji pomiruje dvije posvađane strane. Znači, on stvara mir, pravi mir, pomažući, znači, onima koji su se, da kažemo, posvađali ili koji su se otuđili jedan od drugoga, znači, da dosegnu opet razumijevanje. Tako će, vidite, Isus služiti kao knez mira, uspostavljajući mir između Boga i ljudi. Ali neka, vidite, niko ne pretpostavlja da ta potreba za time proizlazi iz osvetoljubivosti s Božje strane prema njegovom griješećem ljudskom stvorenju. Jer na kraju krajeva Bog je taj koji se je pobrinuo za Isusa da on bude taj posrednik. Jel? Vidite, zato Isus, zato Pavao ukazuje na nebeskog Oca kao na Boga našeg spasitelja. U trećem, kaže, Bogu našemu spasitelju. Jel? Bog je autor velikog plana ljudskog spasenja, a Isus je onaj koji izvršava taj plan. Isus je otkupitelj i izbavitelj čovječanstva iz grijeha i smrti. I zaista Isus je spasitelj, i to veliki, koji, dakle, dajući svoju ljudsku prirodu, svoj ljudski život, za život svijeta, je utro put za pomirenje ljudi sa njihovim nebeskim Ocem. Tijekom, vidite, njegove 1000-godišnje vladavine kao kralja kraljeva i gospodara gospodara, on će, znači, izbaviti iz smrti one za koje je umro, prosvjetlit će ih i dat će im priliku da prihvate pripreme božanske milosti, poslušaju zakone njegovog kraljevstva i žive zauvijek. Uzvišeni Isus će, naravno, imati i suradnike u tom velikom budućem dijelu obnove i pomirenja. No, o tome ćemo govoriti u 9. dijelu ove serije. Hvala vam svima na pažnji.